U periodu od 2006. godine do 2017. godine, kako tvrde iz samostalnog sindikata radnika hemije i nemetala u Federaciji Bosne i Hercegovine, u firmi Solana DD Tuzla vladalo je zlatno doba. Međutim, krajem 2017. godine većinski dio u Solani DD preuzima AS Holding. Tada, kako ističu, kreću problemi. Prvi problemi sa kojim su se susreli uposlenici Solane jeste smanjenje plate, ukidanje položajnih dodataka, smanjenje plata visokoj stručnoj spremi, a onda i ostalima. Ukinula se i radnička menza, ali problemima nije bio kraj. Smanjili su broj dana godišnjeg odmora. Broj radnika, znači koji su zatekli do danas, je smanjen za oko 100. Vi znate da broj radnika utiče isto tako na dobit. Ako se smanjuje broj radnika, povećava se dobit. Međutim, to smanjenje broja radnika je povećalo obim posla za one radnike koji su ostali. Znači, posao se mora odraditi, norme su takve kakve jesu i čak i veće, povećava se proizvodnja, a radnika je sve manje. Naime, u otvorenom pismu kojeg je samostalni sindikat radnika hemije i nemetala u Federaciji Bosne i Hercegovine uputio na našu adresu, Solana od svog osnivanja 1885. godine nije imala lošiji odnos poslodavaca prema uposlenicima. Pored gore navedenih problema, radnici su, kako tvrde, izloženi psihičkom pritisku. Rečeno je, svi ćete raditi sve. Znači, radnik koji radi na jednoj mašini, sad treba da radi na tri mašine po potrebi. Razumijete? Radnik ujutro dođe na posao, ne zna na kojoj će mašini raditi. Je li to psihološki pritisak? Zar nije? Znači, on ne zna kakav ga posao slijedi. A da ne kažemo da on ne može biti stručan na svakoj drugoj mašini kao na onoj na kojoj radi, na kojoj je, znači, njegovo radno mjesto. Ali to je tako. Ili će možda raditi fizički da slaže vreće na paletu. Možda će i to da radi. Pošto nema ljudi, da biste, znači, proces rada ne može stati, povlači se ljudi sa godišnjih odmora. Znalo se desi da se u večernjim satima ljudi zovu da dođu u noćnu smjenu. Ljudi znaju rad po 12 i više dana bez odmora. Sindikalna organizacija i samostalni sindikat radnika hemije i nemetala u Federaciji Bosne i Hercegovine je u julu održala sastanak sa upravom Solane, na kojem nisu mogli doći do roka do kada bi moglo doći do pronalaska rješenja. Mi smo pokušali svoje zahtjeve iznijeti, pokušali smo doći do nekog razumnog roka do kad se može možda dobiti neka informacija, jer je direktor rekao da su svi na godišnjim odmorima i da ne može doći ni do koga. Mi smo rekli da je situacija toliko ozbiljna da neći godišnji odmor ne može biti bitniji od ovog. Isto kao što se i radnici sa godišnjeg odmora pozivaju da dođu na posao ako nema ko da radi, mislimo da je tako. Međutim, direktor je spomenuo nekakav četvrti kvartal, što je potpuno neprihvatljivo. Insistirali smo na rokovima, nismo dobili nikakav egzaktan rok do kojeg bismo mi mogli, znači, se sastati. Tako da je taj sastanak završen možda na kraju sa direktorovom izjavom da će on prvo tražiti povećanje sebi plaće. Mislim da je to vrlo neozbiljno i vrlo nekorektno i bahato i ponižavajuće za sve nas koji smo sjedli na tom sastanku. Zbog relevantnosti priče uputili smo usmeni zahtjev upravi Solane DD sa ciljem da imamo i drugu stranu priče. Svoj odgovor su poslali u pisanoj formi kojeg prenosimo u cijelosti. U vezi vaših usmenih upita povodom otvorenog pisma upućenog od strane samostalnog sindikata radnika hemije i nemetala Federacije Bosne i Hercegovine, obavještavamo vas da kompanija Solana u posljednjih 5 godina bilježi i nastavlja trend pozitivnog poslovanja kao i svih dosadašnjih godina. Uprkos situaciji sa pandemijom COVID-19 i ratnim dešavanjima u Ukrajini, Solana je uspješno savladala sve izazove i kontinuirano nastavlja sa dobrim rezultatima, kako na domaćem, tako i na izvoznim tržištima. Kao i prethodnih godina, sukladno svojim poslovnim rezultatima nastavlja sa ispunjavanjem svih svojih obaveza prema radnicima, prateći sve usvojene propise. Pored toga, nastavljena je i tradicija brige kako o porodicama poginulih radnika, tako i djeci radnika školskog uzrasta. Nedavne informacije koje su Solanu stavile u negativan kontekst su potpuno neosnovane i neistinite. Preuzimanjem većinskog vlasništva AS Holding radnici su bili uvjereni kako će se nastaviti uzlazna putanja poslovanja, što je u suštini se desilo, i to ne spore, ali na kako ističu štetu radnika. Nedostatak ljudstva, hronični nedostatak ljudstva, tako ću reći,
i povećanje plate, odnosno materijalnog statusa radnika. Znajući za ovu probleme, znači od februara, marta, kako je krenuo taj nesretni rat u Ukrajini, skočilo su cijene svih prehrambenih, znači troškovi života su porasli enormno. I mi smo na osnovu toga, za povećanje osnovnih troškova života, tražili da nam se izađe u susret na neki način. Kako bi se situacija u Solani d.d. Tuzla poboljšala, naročito kada je riječ o uslovima kojima rade, Samostalni sindikat radnika hemije i nemetala u Federaciji Bosne i Hercegovine iznio je glavne zahtjeve. Osnovni zahtjevi jesu povećanje satnice, odnosno povećanje plaće. I organizacija koja zadovoljava osnovne norme. Znači, nemoguće je više ovako rad kako se radi. Radnici više ne mogu ni psihički ni fizički izdržati. Radnici razmišljaju o kolektivnom otkazu. Mislim da to dovoljno govori. I mašine, objekti, računari ne čine firmu. Firmu čine ljudi i firmu čine radnici i oni stvaraju dobit. 9. avgusta ispred sindikalne organizacije Solana d.d. Tuzla i Samostalnog sindikata radnika hemije i nemetala u Federaciji Bosne i Hercegovine uputili su pismo predstavnicima grupacije AS Holding, gdje su tražili da se organizuje zajednički sastanak predstavnika vlasnika i predstavnika sindikata. Cilj sastanka je bio dogovor o poboljšanju uslova radnika. Do 26. avgusta odgovora iz grupacije AS Holding nije bilo. I do sastanka nije ni došlo. Mi kao sindikat ih nikad vidjeli nismo. Niti su ih radnici, znači možda su ih vidjeli negdje u prolazu, ali službeno nikad nismo sjeli, niti su nam se ikad obratili. Sve informacije koje su izlazile u medije, koje su izlazile u portali, jesu informacije o AS Holdingu kao jednom lideru, kao grupaciji koja ima u sastavu 17 kompanija, kao najpoželjnijem poslodavcu, ja odgovorno tvrdim što se tiče Solane, AS Holding je nepoželjan poslodavac. Ono što je posebno alarmantno, kako ističu iz sindikata radnika hemije i nemetala, postoji još jedna kompanija koja bi mogla imati sličnu sudbinu kao Solana. Riječ je o kompaniji Bosnalijek, koja je regionalni lider u farmaceutskoj industriji. Kako ističu, AS Holding nastoji na sve načine preuzeti upravljačka prava nad ovom kompanijom, a iz sindikata pozivaju nadležne institucije da rade svoj posao i da nadziru primjenu zakona o preuzimanju dioničkih društava i opšte zakonitosti svih postupanja. Kako bismo dobili relevantne informacije u vezi i sa Solanom i Bosnalijekom, uputili smo i upit upravi AS Holdinga. Međutim, do zaključenja priloga odgovor nismo dobili, a iz sindikata poručuju da će na svaki način očuvati radnička prava. Radnici, članovi Samostalnog sindikata radnika hemije i nemetala pozivaju, kako nadležne institucije, tako i grupaciju AS Holding, da ozbiljno shvate situaciju kako u Solani, tako i u Bosnalijeku, da poslušaju riječ radnika i prestanu sa ugrožavanjem njihovih prava. Preduzeća ne čine ni mašine, ni računari, ni objekti, već njihovi radnici. Ukoliko se oglušite na naše obraćanje, naš je posao da te ljude koji časno i pošteno zarađuju svoj, ali i vaš hljeb i pune budžetsku kasu zaštitimo. To ćemo i učiniti u zakonskim okvirima najbolje što znamo. Obećavamo vam.